Tijekom misnog slavlja treća nedjelje kroz godinu, a koja je ujedno i prva nedjelja Božje riječi, Papa Franjo je nadahnuši se liturgijskim čitanjima istaknuo početak Isusovog djelovanja. Prva Isusova poruka čovječanstvu je Bog nije daleko, Onaj koji prebiva na nebu sišao je na zemlju i postao čovjekom. Uklonio je prepreke i smanjio udaljenosti. Predslaveći misno slavlje u Bazilici Svetoga Petra u Rimu, Papa je još jednom istaknuo kolika je snaga Božje riječi, jer ona vodi i stame u svjetlo. Biti svjesni besplatne Bože ljubavi i shvatiti da nas je Bog osobno došao pohoditi postavši čovjekom omogućava nam da razumijemo prvu Isusovu poruku čovječanstvu. Rekao je Papa Franjo u propovjedi na prvu nedjelju Božje riječi nadahnuvši se rečenicom Evanđelja ove liturgije. Obratite se jer se približilo Kraljevstvo nebesko. Kraljevstvo nebesko jest Božje kraljevstvo. Isus nam je rekao da je Kraljevstvo nebesko blizu, to jest da je Bog blizu. To je novost i prva poruka. Bog nije daleko. Onaj koji prebiva na nebu sišao je na zemlju i postao čovjekom. Uklonio je prepreke i smanjio sve udaljenosti. Nismo to zaslužili. To je poruka radosti koja se ukorijenila i postavila ljubav koja traži da promijenimo život, jer je počelo novo vrijeme koje nas iz tame vodi u svjetlo. Rekao je Sveti Otac i potaknuo. Promijenite život jer završilo je vrijeme života za sebe i počelo je vrijeme života s Bogom i za Boga, s drugima i za druge, s ljubavlju i za ljubav. Isus danas ponavlja da nam je blizu, da mu napravimo mjesta u svojoj nutrini i naš će se život promijeniti. Zbog toga nam gospodin daje svoju riječ kako bismo je primili kao ljubavno pismo koje je napisano baš za nas, da osjetimo da nam je blizu. Božja nas riječ tješi i ohrabruje, u isto vrijeme izaziva obračenje, trese nas i oslobađa od sebičnosti koja nas čini nepokretnima. Njegova nam riječ može promijeniti život i pomoći da iz tame prijeđemo u svjetlo. Isus je počeo propovijedati u krajevima koji su bili obavijeni tamo. Božja riječ koja spašava ne traži sačuvana čista i sigurna mjesta. Ona dolazi u našu složenu situaciju i tamo. Isus zna da nas samo njegovo oproštenje ozdravlja, samo njegova prisutnost preobražava i samo njegova riječ obnavlja. Njemu otvorimo svoje tajne putove koje prikrivamo. Dopustimo da u nas uđe njegova riječ koja je djelotvorna, te prosuđuje nakane i misli srca rekao je Papa Franjo. Prvi put slavimo nedjelju Božje riječi koja je utemeljena zato da sve bolje slavimo i prihvaćamo dar koji je Bog svojom riječju dao i svakodnevno daje svom narodu. Zahvaljujem biskupijama, hvala zajednicama koje su predložile inicijative kojima se želi dozvati u svijest da Svetom pismu pripada središnje mjesto u životu crkve, zaključio je Papa.